Zagrebački gradonačelnik ne skriva osmijeh na licu ovih dana. Vladina odluka da Pleso postane Franjo Tuđman obradovala ga je više od odluke Ustavnog suda da vrati jamčevinu Hanžekoviću. Gradonačelnik nije čekao. Istog trenutka je uzeo čekić, pilu i krenuo izgradnju najljepšeg aerodroma za svog najvećeg prijatelja. Ja kad sam imao 5 ili 6 godina, znači upoznao sam Franceka. Mi smo sreli na Bundeku i postali smo najbolji prijatelji. I onda meni Franjo govori, Milane, kad ti umreš, što bi napraviti fontanu? Ja kažem, neka. Franjo, kad ti umreš, što bi napraviti aerodrom? I hvala Bogu, on je prvi umro. Budući da je gradonačelnik osobno vezan za Franju Tuđmana čak više od Zorana Milanovića, odlučio je otpustiti arhitekta i osobno nacrtati aerodrom za svog velikog frenda. Molim vas, pogledajte ovo. Ovo bu najljepši aerodrom u čitavoj Hrvatskoj, ako ne i čitavoj Aziji. Ovdje ćemo fino postaviti ova blic svjetla iz Mesničke ulice, tako da to sve fino svijetli. A imamo tu i nagnjenu plisu za ove Concorde koji sliječu jer oni imaju na nos. Onda to da ne bude fino. Na sve sam ja mislio, nema to kod mene. Aerodrom je trebao biti gotov tek sljedeće godine, no gradonačelnik nije mogao toliko čekati. Stoga je nazvao Hanžekovića da mu podigne jedan brzinski lombardni kredit u iznosu od 500 miliona kuna i sam je krenuo u radove. Ja sam obećao da ću napraviti aerodrom za mjesec dana. Iako ova velika hala ne bude gotova, zato doba mi ću to postati šator. Bože moj, bit će tu i kuhani kobasica i vinceka i da ćemo mi muzikaše, radit će se rezervacija karate i prtljage. Tako da će to biti totalna ljepota. Ko na Hrliću. Franjodrom će biti prvi aerodrom na kojem će Horvatinčić izgraditi podzemne garaže za avione. Tu će biti i polivalentne dvorane u kojima će se moći održati krštenja, svadbe, sprovodi, pa čak i gej vjenčanja, kako kaže gradonačelnik. Ovdje ću sagraditi dvije fontane, tako da voda će šikljati iz Franjina nozdrava čitav dan. I turisti kad dođu neko svi znovu, mogu se odmah podapati, da ne smrde po gradu. Gradonačelnik vodi brigu i o sigurnosti u ljetnim mjesecima, stoga je 100 milijuna kuna donirao vatrogasnom društvu. Dobili smo podatke iz Hrvatskog državnog meteorološkog zavoda da će ove godine biti puno požara. I šta sad, pa svima je u pistu. Ovo ćemo pistu ostaviti samo za ovoga Sanadera. Jedno imamo jednoga Sanadera, napunit ćemo ga punoga pijene, pa ako bude požara, da ovdje može sletati vzleta kako hoće. Zbog uštede Franjodrom neće imati prijem za prtljagu jer će nju voziti Zetovi autobusi izravno u Minhen. A što ako neko ne želi ići u Minhen? Molim vas, zašto ne bi neko želio ići u Minhen? Kako je to pitanje? Lijep pozdrav svim gledateljima, nadam se da znate da mi znamo gdje vi živite i gdje vam žive vaša djeca, tako ajmo jedan brzi subscribe i sve će biti u redu.